Od cijelog ovog cirkusa smo zaboravili jednu veliku, veliku vijest. Po meni možda čak i vijest dana kad je kripto u pitanju, zato ostanite, za 9 sekundi smo natrag. Veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli na kanal Kripto Teme. Ne znam da li ste čuli za Reddit, znači Reddit inače ima 64 milijuna aktivnih dnevnih korisnika, znači velika, velika platforma i velika, velika kompanija. E pa taj Reddit je išao u pravcu investiranja u Bitcoin. Višak novčanih rezervi Reddit će investirati u Bitcoin i očekuje se da će to biti službeno objavljeno početkom 3. mjeseca. Ovo je zaista velika stvar, znači jedna velika, velika svjetska kompanija da prepoznaje Bitcoin kao takav i da ide investirati u njega. Mi znamo prošli bull, prošla ona ludila, prošli ciklusi kako su se odvijali kad je jedna velika kompanija kao što je Tesla krenula trpati u Bitcoin. Da li će Reddit izazvat takvu eksploziju, ne vjerujem, ipak ne možemo uspoređivati Reddit i Teslu, ali sigurno treba pozdraviti jedan ovako veliki, veliki potez, jedne ovako velike, velike kompanije. I mislim da smo tek na početku, mislim da će ovoga, kako kaže Hajduko sportski direktor, bit će toga još.